Pitali ste me za hrvatskog državljanina koji je ranjen u Ukrajini. To ste rekli. Gospođo, to je bilo prašanje, ne? Da. U stvari, jako zanimljivo pitanje, a uvijek izbjegavam na pitanje odgovoriti mentorski i tutorski, jako dobro pitanje kao učitelj u osnovnoj školi. Međutim, pitanje je jako dobro zato što otvara druga pitanja. Neki dan sam vidio da je jedan dragovoljac ili strani sudionik rata u Ukrajini, na strani Ukrajine, a iz Južne Koreje, dakle Južna Korejana, se vratio u Seul i tamo će mu suditi zbog toga što je prekršio zakone te države koji to izričito priječe. Kod nas nije tako. Recimo, moram reći da ne razumijem države koje tako strogo uređuju tu materiju, ali očito ima neke povijesne razloge. Dakle, ja želim da on bude razmijenjen što prije. Ne znam o kome se radi, zaista. Ali s obzirom da je hrvatski državljanin, dakle naš je, ako postoji ikakva mogućnost da ga se što prije razmijeni, da se vrati u Hrvatsku. To što je išao tamo, išao je na vlastitu odgovornost, o tome ne zauzimam stav, dakle ne mogu niti poticati na to, niti to osuđivati, tu sam neutralan i htio bih da u tim stvarima i u pitanju rata u Ukrajini budemo ne potpuno distancirani, ali oprezni upravo zato da kada se nađemo u ovakvim situacijama svojim ljudima možemo pomoći što više. To je sve što možemo napraviti, ja više od toga ne mogu. Ne mogu zaustaviti Ruse, ne mogu pomoći Ukrajincima. U tome možemo sudjelovati taman toliko koliko sam rekao. Dakle, držim palčeve za ranjenog, rekli ste, ranjenog hrvatskog državljanina, pa pod pretpostavkom da je to zaista tako. Ne mogu to provjeriti, vjerujem vam na riječ, neka ga što prije razmijenimo.